Ovo što sam htjela kazati je ono što zanima jako roditelje. Vrlo je šarolika slika u županiji Posavskoj kad je prijevoz učenika. Pa recimo, u općini Orašje roditelj ne mora plaćati prijevoz učenika. U općini Domaljevac Šamac, evo neki dan, baš se roditelj javlja i kaže pa kako ću ja, troje djece mi ide u školu, platiti prijevoz do Orašja gdje djeca pohađaju srednju školu. Mislim, to je veliki iznos, radi se, ne za sad točan, ali sigurno nije manje od 50 maraka, dakle čak i više, 70-ak i 80 maraka. Dakle, ako je to dvoje djece, ne treba puno filozofirati pa reći kakav je to izdatak za kućni budžet. Zbog čega tako, zašto tako šaroliko stanje, gdje su tu problemi, kako to riješiti? A je li prava adresa zapravo što vas to pitam? A nije prava adresa, ne ide izravno preko Ministarstva prosvjete. U zakonu je jasno rečeno tko je odgovoran za prijevoz učenika. To je osnivač. Osnivači, evo kao što sam malo prije rekao kad su u pitanju izbori školskih odbora, su općine. Međutim, stoji isto tako u zakonu da županija može potpomoći prijevoz učenika svojim sredstvima ako općina nema dovoljno sredstva. To je županija do sada radila u iznosu od 50%. U ovom trenutku županija neće i ostaće pri tomu, neće izbjeći taj svoj dio posla. Međutim, događa se u pojedinim općinama da oni nemaju sredstava i onda su prešli na opterećivanje roditelja kad su u pitanju te karte, naročito u Domaljevcu, gdje roditelj plaća 81 marku mjesečno za prijevoz svog djeteta koje ide u školu, recimo u srednju školu u Orašje, i onda se prebacuje loptica da je županija kriva. Županija nije kriva i ovaj način komuniciranja i prebacivanja loptica ne vodi ničemu. Ja mislim da će se ovih dana sjesti i naći će se rješenje. Ako dođe do toga da netko nekome ne vjeruje ili ne znam, postoji čak ideja da županija ne više sredstvima intervenira prema općini nego izravno prema roditeljima, da im određenu svotu mjesečnu prenese na njihov žiro račun i da se onda taj način financiranje riješi tako. Ali složit ćete se da između tih loptica županija, općina, roditelji, evo sad primjerice u općini Domaljevci ispaštaju jer oni plaćaju te karte dok se ovi dogovori ne završe. Kako to na najjednostavniji način sada riješiti u ovom trenutku, jer roditelji pitaju hoće li to tako potrajati do konca godine? Gdje vi vidite rješenje u tome? Kako možemo pospješiti te dogovore ili inicirati makar kroz javnost, kroz medije, kroz... Pa ja vidim rješenje u tom da načelnici općina sjednu sa ljudima u vladi Županije Posavske i ovo dogovore. A što se tiče ovih roditelja koji su svoja sredstva već davali djeci, njima se sredstva mogu vratiti. Ali to se mora dogovoriti i naći određena sredstva, jer općine pojedine kažu mi nemamo više novaca za to. Moraju naći novaca za to i mora se to riješiti. Evo, to je i sad, ako hoćete, problem i onog prethodnog dijela. Ako je netko osniva da mora preuzeti nekakva prava. Samo kad je u pitanju povrat, ovakav način povrat novca roditeljima, mi smo to imali prije jednu godinu i pol dana, pa je to urađeno preko prijevoznika i to nije dobro urađeno jer pojedini prijevoznici, baš prijevoznik iz Domaljevca Lucić, nije vratio roditeljima novac na način kako smo mi to tražili, nego je on to nešto prolongirao za iduću godinu, za ideće proljeće i što ja znam, i tu je bilo dosta problema. To ćemo riješiti na neki način, ali mora se sjesti i razgovarati.